Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare na sanskritu znači duhovna moć uživanja svevišnje božanske osobe. Krishna znači najdivniji gospodin, a Rama je jedno od imena Krišne i znači izvor sveg zadovoljstva. Kada osoba mantra Hare Krishna, tada priziva duhovne blagoslove, dakle priziva blagoslove Krišne i njegove duhovne moći i zadovoljstva, kako bi razvila čisto srce, kako bi razvila duhovne odlike. I u doslovnom prijevodu, ta mantra u doslovnom prijevodu znači o Hare, o Krišna, o Rama, molim vas, dozvolite mi da vas služim. Tako da, kada osoba razvije čisto srce i zrele duhovne odlike, tada postaje dostojna da bude neposredno u društvu same svevišnje božanske osobe. Prilaženje Bogu uvijek je sve povoljno, čak i ako se radi o materijalnim motivima, o materijalnim željama. Krišna je svevišnja božanska osoba i kao takav on je izvor svih obilja koja se očituju i u duhovnim i u materijalnim svjetovima. I duhovna su obilja krajnje superiorna naspram materijalnih. I kada se dogodi da osoba bude blagoslovljena traškom spoznaje duhovnih obilja, kada se dogodi da bude blagoslovljena duhovnim odlikama, tada će moći uistinu razviti kapacitet, razviti razumijevanje koje će joj dati vrlo jasan uvid da su duhovna obilja krajnje superiorna i da, predstavljaju istinski interes živog bića. I naravno, kada se dogodi uvid u takva duhovna obilja, onda prirodno da materijalne čežnje i materijalne želje počinju nestajati iz srca takve osobe. Stoga, Krišna je jako milostiv i kada netko priđe Krišni sa materijalnim motivima i materijalnim željama, on mu ipak na neki način daje uvid u superiornost duhovnih obilja. Priča govori o tome kako je jednom prilikom jedan prosjak prišao vrlo darežljivom kralju. Taj kralj bio posebno poznat po svojoj velikodušnosti i kada je upitao prosjaka kako mu može pomoći, prosjak je u svojoj zbunjenosti i smetenosti zatražio od kralja da mu pokloni iglu i konac kako bi zakrpao svoje poderane hlače. I kada su to čuli, svi prisutni ministri su se, neki su se uhvatili rukama za glavu, neki su se grohotom nasmijali. I ta priča ilustrira kako u svojoj zbunjenosti živo biće, prilazeći Bogu, ponekad u svojoj zbunjenosti i neznanju traži od Boga beznačajne stvari. To se odnosi na sve ono što je materijalno, što je prolazno i što nema istinsku vrijednost, istinski značaj. I ta je priča u tom smislu jako poučna, jer tražiti od Boga materijalne stvari nema baš previše smisla, kao što nema smisla od kralja koji je jako velikodušan i da reživ tražiti samo iglu i konac da bi pokrpali svoje hlače. I kada netko prilazi Bogu sa materijalnim čežnjama, on iz svoje bezuzročne milosti takvoj osobi ipak daje neki uvid u duhovnu spoznaju kako bi takva osoba stekla istinsku dobrobit u svom životu. Mantranje Hare Krishna mantre nikako ne bi smjelo biti mehaničko, puko recitiranje mantre ili molitve. I bez nastojanja da osoba shvati značenje toga što čini. Očekuje se da onaj tko mantra Hare Krishna pokuša zaista iskreno živjeti tu mantru u svim okolnostima, u relaciji prema svim živim bićima. A to znači na osnovi duhovne ljubavi prema Bogu. I ako netko mantra Hare Krishna mehanički ili ne pokušava živjeti, uistinu živjeti tu molitvu, onda se to uspoređuje s pokušajem paljenja vatre
na koju istovremeno zalijevamo vodu. Dakle, ako želimo zapaliti vatru duhovnog života u svome srcu, nikako je ne bismo smjeli polijevati vodom. Kada osoba živi Hare Krishna mantru i kada se duhovne odlike počnu makar i malo nazirati unutar srca, sukladno tim odlikama počinje se događati razumijevanje Krišnine prisutnosti u životu, Krišninih odlika, Krišnine osobnosti, i u tim okolnostima osoba počinje razumijevati duhovnu moć, duhovnu dimenziju Hare Krishna mantre. I tada počinje shvaćati da je to najdragocjeniji poklon darovan od Krišne. Hare Krishna mantra je dakle najdragocjeniji poklon darovan od Krišne, jer razotkriva, upravo razotkriva samog Krišnu, svevišnju božansku osobu, najdivniju osobu za kojom svatko traga i za kojom svatko čezne. Bakte plešu i pjevaju Hare Krishna na ulicama gradova, zato što ples i pjesma predstavljaju samu suštinu života u duhovnom svijetu. Svaki korak u ljubavi prema Krišni je ples i svaka riječ u ljubavi prema Krišni u duhovnom svijetu je pjesma. I to nije ništa čudno, zato što ljubav prema Krišni je sama ljubav u svom izvornom obliku. To je najintenzivnija emocija ljubavi, blaženstva i radosti koju duša uopće može i kušati. I stoga uopće nije začuđujuće da onaj tko je tako beskreno radostan u ljubavi prema Krišni, nije začuđujuće da pleše i pjeva. I na taj način bakte plešu i pjevaju na ulicama gradova, pokušavajući podijeliti svoju duhovnu radost sa svima prisutnima, naravno u skladu sa svojim realizacijama. I svatko tko vidi tu povorku ili na neki način sudjeluje u tom plesu i toj pjesmi, stječe veliku duhovnu dobrobit. I bakte na taj način, plešući na ulicama gradova, prizivaju blagoslove duhovnog svijeta da se pojave i u okvirima, ovog materijalnog svijeta. Bog je jako milostiv, čak i ako netko čitav svoj život zanemaruje duhovnost, zanemaruje Boga, no ako se dogodi da u zadnjim danima svoga života ili čak zadnjim dahom se obrati Bogu i mantra Hare Krishna sa velikom iskrenošću, tada će se dogoditi da će steći velike duhovne blagoslove ili čak na kraju života neposredno otići Krišni. No naravno nije baš mudro da čekamo zadnji čas da bismo tako nešto napravili, da bismo se obratili Bogu. Naravno da je jako bitno kultivirati to raspoloženje tokom života. No, u krajnjoj liniji, ako neko to učini čak i u zadnji čas, zadnjim dahom, ako mantra Hare Krishna jako iskreno, otići će Krišni, o tome nema sumnje. Ovo je tijelo dar Boga i naša je dužnost da ga čuvamo i održavamo i štitimo u svim okolnostima tokom cijelog života i nikako ne bismo trebali ni u kojim okolnostima učiniti da onemogućimo duši da prebiva u ovom tijelu, da ga uništimo. To nikako ne bi smjeli napraviti, to je jako nepovoljno u svakom smislu. No ako netko zna da će još vrlo kratko vrijeme prebivati u ovom tijelu zbog starosti ili zbog neizlječive bolesti, onda je jako bitno da takva osoba ne bude zbunjena ili obeshrabrena zbog takvih okolnosti, već se treba posvetiti duhovnom aspektu sa što većom usredotočenošću, mantrujući Hare Krishna, čitajući o Krišni, raspitujući se, dakle treba se povezati sa jakim i zrelim duhovnim osobama i raspitivati se o Krišni i na taj način si omogućiti da dočeka taj trenutak napuštanja tijela u čim spiritualnim, u čim duhovnim okolnostima i sjećajući se Krišne u zadnjim trenucima života, osoba će dostići Krišnino društvo